Hvaljen Isus i Marija, draga braćo i sestre. Neki ljudi žive kao da Božja riječ ne postoji. Neki ljudi se lako oduševe za Božju riječ, ali se još lakše ohlade kad naiđu kušnje i kad treba svjedočiti ono u što vjeruju. Neki pak slušaju Božju riječ, ali joj ne daju dovoljno prostora u svojem životu, zato što su navezani na stvari ovoga svijeta i pretjerano vode brigu o vremenitim dobrima. Čini se da je najmanje onih koji prihvate Božju riječ, njeguju je, daju je prostora da se razvija, da raste, da donosi plod. Koje značenje Božja riječ ima u mojem životu? Postavimo sebi ovo pitanje u vrijeme Došašća i pronađimo odgovor u dubini svojeg srca. Znamo da između osobe koja govori i osobe koja sluša treba postojati neka vrsta povjerenja da bi riječ zaživjela i zazvala promjenu u čovjeku. Čini se da isto vrijedi i za odnos Boga i čovjeka. Ne mogu očekivati da će me Božja riječ promijeniti ako u njoj ne prepoznajem živoga Boga koji govori meni osobno. U protivnom, Božja riječ je samo poučna poruka, zanimljiva priča, poticaj, opomena i ništa više od toga. Božju riječ treba također pažljivo slušati. Pažljivo mogu slušati samo onda ako očekujem da ću čuti nešto važno, nešto neobično, nešto izvanredno. Ako od Boga ne očekujem ništa ili ne očekujem ništa posebno, kako ću onda biti pozoran spram njegove riječi koju slušam ili čitam? Osobni susret s Bogom izaziva promjenu u čovjeku. Srce od kamena postaje srce od mesa. Dok se čitala knjiga zakona, dok se čitala Božja riječ, Židovi su znali plakati. Zašto? Zato što Božja riječ oslobađa. Ona je izvor snage, pouzdanja i radosti u brojnim olujama i nevoljama našeg života. To su doživjeli mnogi koji su slušali Isusa. To možemo doživjeti i mi danas u ova teška, nesretna, izbunjujuća vremena. I nama Isus danas govori. Kogod sluša ove moje riječi i vrši ih, bit će kao mudar čovjek koji sagradi kuću na stijeni. Zapljušti kiša, navale bujice, puhnu vjetrovi i sruče se na tu kuću, ali ona ne pada, jer utemeljena je na stijeni. Amen.